Vrh pramca brodice Delfianano je zašiljen, a umjesto špiruna sa njega viri velika sidrena vodilica, te plužno sidro koje se spušta i diže pomoću vitla smještenog u njegovoj pozadini. Zbog svega navedenog, ulazak preko pramca zahtjeva određenu spretnost, ali za one duže koraka neće biti nikakvog problema, jer se iza sidra krije velika površina za doskok. Ona počinje s poklopcem sidrenog spremišta, napravljenog u protukliznom uzorku ispod kojeg je duboko spremište, u koje će vlasnici moći spremiti lanca koliko ih je volja. Stepenicu niže počinje pramčano sunčalište impresivnih dimenzija, koje naprosto mami na izležavanje. A točno na sredini nalazi se velika okrugla boka porta, koja pruža mnogo zraka i svjetla za potpalublje, ali nimalo ne smeta sunčalištu s obzirom na njegove pozamašne gabarite. Bočni prolazi urezani su već u samo sunčalište te ograđeni 10 centimetara visokom mrtvom bandom, što komunikaciju s krmenim dijelom čini prilično jednostavnom i sigurnom. Silazak u kokpit brodice Delfianano također je vrlo jednostavan, pogotovo idete li desnom stranom gledajući u smjeru vožnje gdje je integrirana stepenica. Kokpit je također jedan od interesantnih dijelova ove brodice. Krma brodice Delfianano je polukružnog oblika, a gotovo cijeli kokpit omeđen je klupom širine pola metra, čime je slobodni prostor prilično smanjen. Ostalo je tek dovoljno mjesta za nesmetan prolaz te skipersku stolicu. S desne strane, gdje je klupa nešto kraća kako bi se oslobodio prostor za ulaz u kokpit, smješteno je spremište, dok je pod krmenim poklopcem na naše iznenađenje smješten izvanbrodski motor. Takvo pozicioniranje motora ima poneke nedostatke, ali se mora priznati da je vrlo elegantno, te iako zauzima popriličan korisni prostor, ne smeta pri izlasku na krmenu platformu. Platforma na brodici Delfianano je solidnih dimenzija, te također polukružnog oblika kao i krma, a ima i integrirane ljestve za izlaz iz mora. Sve u svemu, radi se o veoma funkcionalnom kokpitu s obzirom na dimenzije brodice.